Iako je za mnoge krizna, za band Lucky Day 7. godina postojanja pokazuje se uspješna. Nakon što ih je brojna publika posljednjih godina mogla čuti i vidjeti u raznim klubovima na svirkama s obradama poznatih hitova, ova glazbena petorka 2020. odlučila je započeti autorskim singlom. Skupila se jedna skupina zvekana koja je skužila da dobro funkcionira. Znači, mi smo ekipa koja nismo baš najmlađi, to se vidi. Znači, nismo lijepi, zgodni 20-godišnjaci, nego smo ekipa koja je već malo onak ozbiljnija, koja je stasala u nekakvim 80-ima, u tom pop roku, i naša glazba, to kaj radimo, radimo najbolje što znamo, je na tragu toga. Za prvo službeno predstavljanje široj publici odabrali su pjesmu Samo si ti znala sve. Što se tiče same pjesme, autor je naš basista Giga, a pjesma govori o jednoj staroj, ranoj ljubavi iz srednjoškolskih dana. Kao što ćete i vidjeti, znači, spot nema veze nekakve velike sa samom stvari, pošto je to prvi spot. Htjeli smo više ići na nekakvu prezentaciju, znači, grupe, nas, ovoga, kako smo lijepi, prekrasni, to, ovoga, i uhvatiti jedan live, znači, moment naše publike. Dečki su zadovoljni s onim kako je ispala pjesma i spot. U pripremi je već idući singl, a za sada im je najvažnije da im se sviđa ono što rade. Ostanite s nama u idućim minutama, pogledajte što su nam pripremili. Spuštene zastave.
Samo si ti, samo si ti o meni znala sve. A sad su godine navukle zavjese. Jer samo si ti, samo si ti o meni znala sve. Prošle su godine.